Evo ovdje u općini Preko na otoku Ugljanu Winterberg je dobio veliku šansu i priliku da prikaže sav svoj asortiman i kvalitetu u rekonstrukciji društvenog doma. Po projektantskom zadatku omogućeno nam je da implementiramo sva svoja tri klastera koja trenutno imamo, to znači opeku u ovojnici, crijep i prozore. Na samom krovištu, po preporuci i želji samoga projektanta, bit će posložen mediteranski crijep tipa Venere. Zašto Venera? Zato što je Venera crijep koja još uvijek daje onaj štih onoga mediteranskoga, koja je najbolja nova generacija staro postojeće kupe kanalice. Crijep koji je velikog formata, lako ugradljiv, za male nagibe kromova, postojan, čiji proizvođač daje garanciju 33 godine. Tako da i u tom segmentu dobili smo vizuru Mediterana. Dobili smo priliku da uključimo i naš treći klaster na krovištu društvenog doma u općini Preko, mjestu Ugljan, a to su Tondah prozori. Konkretno, riječ je o ugradnji 28 Energy Plus prozora, koje normalno i moraju i prate visoke standardne kriterije koje postavio Winterberg kao tržišni lider. Oni osiguravaju sve ono što osigurava i crijep i cigla, znači ugodno življenje, energetsku učinkovitost na korist svih onih budućih korisnika ovog doma. Pa evo, kod nas u Dalmaciji tradicionalno pokrov koji se koristio godinama je kupa kanalica. To je zapravo teški pokrov koji se polagao u mort kako bi osiguralo se da ne bi ga vjetar, bura odnijela. Evo ovdje imamo primjer gdje smo sa Winterbergovim crijepom Venera postigli sličan efekat na način da smo ga složili na podaskano krovište i dobili smo zapravo jednu sličnu formu kao što je ta nekadašnja tradicionalna gradnja, a opet koristeći moderne materijale i dobili smo jednu, tako reći, jednoobraznost sa okolnim objektima, odnosno sa tom nekom tradicionalnim izričajem koji se ovdje koristi već stoljećima. Kao što znate, nalazimo se na otoku Ugljanu, na objektu gdje smo implementirali nekolicinu Winterbergerovih proizvoda. S obzirom da smo koristili Winterbergerov blok, upotrijebili smo i Winterbergerov crijep, što nam je nadzor i odobrio. Te kroz vrijeme i koordinaciju gradilišta smo i ujedno i dogovorili da prozori koji su potrebni, krovni prozori, se ugrade isto od istoimene tvrtke, gdje smo u biti zaokružili jednu priču i stvorili jedan sistem cijeloga pokrova gdje je sve pokriveno sa jednim proizvođačem koji je renomiran, pouzdan, na tržištu već dugo vremena prisutan, proban, i ono što je najvažnije, on je nama operativno uvijek tu spreman zato što je podrška samih gradilišnih apoteka vrhunska i uvijek imaju robe koja je nama potrebna za odraživati ovako ekspresne poslove na otoku.